pitanje, na svjetskom prvenstvu 26. bit će 16 grupa po 3 tima. Ok, to se sad možda i mijenja. Da, to sad je nije. to upitno. Dakle, 16 mogućih muljaža u zadnjem kolu. Da. Kao što je to bilo 78. i 82. Jel tu FIFA s vragom tikve sadi? Tako je napisano. Ma, njih boli briga, oni gledaju jednostavno kako će maksimizirati svoj benefit na kraju. I čak i možda sad, ako je istina da se sad razmišlja o 12 grupa po 4, to je 40 utakmica više, znači to je preko 100 utakmica u turniru. FIFA će reći ok, zna se šta to znači, jel? Pogotovo sa većim brojem reprezentacija koje igra, većim ričom. Tako da tu još meni se čini to malo prevelik broj utakmica čisto iz aspekta konzumenta. Čovjek koji to gleda. Mislim da će tu bi hrpa utakmica u isto vrijeme, apsolutno, da. jer neće moći zbiti toliki broj utakmica. Da, morat će. Plus realno i vremenska razlika će nas i to, kačiti. Ma okej, ajde, bit će... Dobro, ti ćeš biti budan do... Ne, morat ću. Ništa ne radi. Nego, bit će toliko utakmica koje generalna populacija jednostavno će preskočiti. Da. Imaćeš Novi Zeland protiv Jordana. Znači, baš smo to radili neke priče, simulacije, kao naš će to izgledati. Stvarno će biti utakmica gdje ja na terenu mu neću znati nijednog igrača. Ne. Ja. Ali ćeš se ti priprema za naše najbolje emisije. Ne, ni u ludilu više. Rekao sam ti ovo zadnje prvenstvo. Dobro, Euro možda još. Euro ozbiljna reprezentacija, tu nema neozbiljne ekipe. Da. Ili to, ili ja biram svojih 10, a vi se mislite. Da, a ostale ljudi koje tu upregnemo da pomognu, ajde tamo Novi Zeland. Daćemo Ziziju 10. On će do tad na HRT-u biti glavni. Da. Već je počeo. Dakle, imat će vremena. Dobro, što se tiče, mislim, tog svjetskog prvenstva 26. Tu smo i mi smo pričali bili o tom povećavanju broja tih. Ok, govorili smo sad malo prije, sa strane Afrike ima mjesta za povećavanje, sad i to su pokazali u zadnjim nekim prvenstvima, ali povećavanje Centralne i Sjeverne Amerike isto nema nekog smisla povećavanja. Da, 6,5 tamo otprilike, sa 3,5 na 6,5. Da, i ako pogledaš sada, to su bili uz ove kvalificirane, jer Costa Rica je išla dodatno, imaš još Honduras, El Salvador, Jamajka i Panama. Da, mislim, ja se zalažem za to da se išlo na zadržavanje ovog omjera svima jednako povećanje u relativnom kontekstu. U Europi ćeš imati situaciju da će to jedine te kvalifikacije biti neke koje su neizvjesne. Sve ostale kvalifikacije, realno, osim ovih znači, koji su tu rubno, Honduras, Salvador koji će se s Jamajkom boriti za to neko zadnje mjesto, Australija, Japan, Koreja, oni će se plasirati vjerojatno i prije, 2-3 kola prije kraja. U Južnoj Americi također znači, širi se na 6 i nešto mjesta. Opet ćeš imati puno tih reprezentacija koje su ranije plasirane. Jedino u Europi će te kvalifikacije biti sa 16. To je prilike kvalifikacije za one stari euro. Da. Na koji se mi nismo plasirali 2000. Bili smo treći u grupi. Znači, bit će i dalje tih ekipa vrlo, vrlo kvalitetnih koji se neće plasirati. A s druge strane ćeš imati Arapske Emirate i slično koji će proći zbog tog cilja koji je poznat, kako ugurati Kinu na svjetsko prvenstvo. Ja sam to kritizirao već više puta, tako da neću se previše ponavljati, a samo povrh toga je problemi sa sustavom. Po meni bi, recimo, i ovaj sustav ima problema, vidimo koliko ekipa je, nakon što su osigurali plasman dalje, zadnje kolo ušli sa B ekipom i svi izgubili redom. Pa onda kalkulacije sa Španjolcima, po meni se to može riješiti jednostavno da se ždrijeba osmina finala. Pogotovo recimo, problem je to što onda ne znaš točno s kim igraš, kad igraš i tako dalje, pa možda nije pošteno ako si u grupi H da igraš sa onim iz grupe A. Ali možeš imati dvije grane ždrijeba, onda grupe od A do D ždrijebaju jedno, grupe od E do H koji igraju kasnije ždrijebaju drugo. To se može riješiti, jer postoje načini. Jer ovo što gledamo realno nije baš neka promocija. Ili na kraju krajeva spoji ih u manje dana, više dana odmora između tih. Tako je. Stavi upravo to što bi vama vjerojatno odgovaralo. Ali da. Generalno ovo nije dobro, ali najbolje što ćemo dobiti.
Aj već se navikao na ovo. I to je... i navikao si, ali sve što bude išlo dalje ide to povećavanje formate automatski razvodnilo kvalitetu. Čak i ako u Europi damo još više od ovog linearnog povećanja, svejedno mi pričamo o Novim Zelandu. Oman je neizbježan. Znaš Oman je tu je. A gledaj ti u Europi... Jamajka je tu. Šta će? Znaš, ti imaš Turke, imaš Norvežane, imaš Grke, imaš Šveđane, Italijane, Šveđane, imaš tu ekipa koje... Ne, apsolutno imaš 3, 4, 5 ekipa. Pa i više bi ja rekao. Koji ovim baš fale. Da. Ok, uvukao se Wales, mogle bi Italija. Škotska može biti konkurentna. Turci mogu biti konkurentna. Ukrajina. Rusija, ako bude živa. Ako se ne prebace u Aziju. Jel? Tu postoji to, ali kažem... Europa, ja uopće ne krivim tu FIFA, ja sam to što sam i pričao još ranije, ja krivim UEFA za što su pristali na ovo. Znači ta odluka o proširenju, odnosno alokaciji koliko će koja konfederacija dobiti mjesta je donesena u vrijeme još kada je odnos, barem javan, između UEFA i FIFA bio onako pozitivan. U međuvremenu se sve ovo izdogađalo između Infantina i Čeferina gdje su se Južna Amerika i Europa de facto prijetile bojkotom ako uvede dvogodišnje svjetsko prvenstvo svake 2 godine. Da sad se donosi odluka o alokaciji po kontinentima, ja sam poprilično uvjeren da bi UEFA tu išla malo žešće. Jer znači poanta, odnosno svrha UEFA štititi interese europskih reprezentacija. Razvijati da što više država može pristupiti svjetskom prvenstvu, pristati na 16, sa 13 na 16, a potpisati to da Azija ide sa 4 na 8 garantiranih mjesta. Ja ne vidim kako je to UEFA mogla pristati na to. Ja sam uvjeren da se danas o tome raspravlja da bi bilo potpuno drugačije. Jer su vidjeli ovoga u principu, osvijestili su svoju snagu i UEFA i CONMEBOL, da ako se udruže da u principu FIFA neće ići protiv njih jer šta njima znači svjetsko prvenstvo bez Europe i Južne Amerike. Tako da kažem, ja sam razočaran više u UEFA da su to potpisali takvu alokaciju. Jer svjetsko prvenstvo nije dobrotvorna organizacija odnosno nekakva institucija gdje ti sad, popularizirat ćemo nogomet u svim kutovima svijeta pa dajmo njima priliku da se razviju, pa to nije svjetsko prvenstvo. FIFA, hvala Bogu, ima dovoljno milijardi. Generalno ni svjetsko prvenstvo iznad 32 nije svjetsko prvenstvo. Znači taj rat je izgubljen onog trenutka kad se pristalo na proširenje. Pa je, ali moglo je se i to bolje izvesti po meni. Ja sam uvjeren da ovo je prijelazni period, da nećemo čekati 20 godina do 64. Da. Znači, vrlo vjerojatno. Ja mislim da je to manje od... Over-under je, ja bih rekao, ispod 20 godina. Znači negdje tamo, 40. Jel? Ili 40, koja već godina. Da ćemo doći na 64, a tek tu onda imaš cirkus sa brojem utakmica i svime. Makar, realno, ako gledaš, najbolji su sustavi sa brojem ekipa koji su potencija broja 2. Jer onda imaš čisto, uvijek polovica prolazi, to je to, a ne ovo 8 najboljih trećeplasiranih. I 14 najzgodnijih četvrtih i oni s najljepšim očima. To je... I onda uvijek imaš ovi koji zadnji igraju točno znaju šta im treba to i tako dalje i tako dalje. Svinjarija. Da. Tako da sve te izvedenice koje nisu potencija broja 2 su uvijek nekakve loše izvedenice. Rekao si 20 godina, ja sam mislio da ćeš reći 12. 12 mislim da će to ići brzo u tom pravcu. Moguće. Da će svjetska prvenstva izgubiti format to, jer niko ne može organizirati toliko utakmice. Da će to biti na tragu ovog eura, dislocirano po cijelom svijetu, 3 grupe tamo, 2 grupe vamo. Ja mislim da bi čak moglo biti nekog malog natjecanja prije ulaska u grupu. Da bi se čak i tako kao preliminarni nekakvi... Da, tako neka glupost. To je isto moguće. Da mislim, se prvo je palo na pamet Super Liga, kako se nekako sa UEFA na Liga prvaka, kako se nekako pretvara u to. Ali to bi opet značilo velik broj utakmica, tako da... jedva utjeraju Kinu, Indiju i onda neće igrati sa Brazilom. Kako neće igrati? Pa mora. To je praktičan čovjek, Vidjet će šta će biti. Jer gledaj, realno domaćin sljedećeg svjetskog prvenstva je Sjeverna Amerika kao kontinent, ne kao jedna država. Čak i da SAD sam to organizira, SAD je toliko velik da je to realno, to je kontinent, to nije država u nekom kontekstu. Mislim, ja sam bio u Rusiji, da bi doputao iz Sočija do Moskve
a ovo je sa istočne na zapadnu Pa zamisli. obalu. Znači taj dio Rusije u kojem se organiziralo prvenstvo je jedan drastično mali dio Rusije. Sad će biti bracketi, naš Western Eastern Konferencije Conference. ćeš imati, na svjetskom prvenstvu ćeš imati konferencije, da. Tako da, ali jesi vidio kandidaturu Egipat, Saudijska Arabija i Grčka. Ali ima cijeli cirkus tih. Bila je Ukrajina, Portugal i Španjolska su skupa kandidirali. Da, to se ide na ono, ako je Ukrajina dobila Eurosong, znaš da, pa možda će dobiti ovo, jer samo zato što je Ukrajina. Ali stvarno u čemu je problem? Pa imao si Euro koji je bio 3 puta lošije organiziran. Ovdje si bar dobio grupu u kojoj ćeš biti u Ukrajini, pa šta drugi igra u Portugalu, a šta te briga di sad. Glavno da su tvoje 3 utakmice tu. A ovo je bila jedna u Budimpešti, druga u Londonu, treća u Madridu. A sad za Euro 28. sljedeće što će se sad dodijeliti, je veći favorit su, znači, Ujedinjeno Kraljevstvo i Irska. Jel pa šta ti treba, znači ako već imaš tu Wales, Škotsku i Englesku, zašto ti sad još treba i Republika Irska unutra? Još i Sjeverna Irska je tu. Ne znam da li će se igrati koja je utakmica, nisam gledao točno u kojim gradovima. I onda daj svima da su kvalificirani. Da. Čemu to? Nije mi to osim jasno. Velsa, Vels životno zabraniti. Možete se kvalificirati tek tamo 50. Evo sad su s nama u grupi. Neće ni blizu. I prvi put se ne igra u Osijeku s Velsom. Napokon će navijači Velsa upoznat neki drugi hrvatski grad. Tamo kad će se napraviti Pampas, više nema, da. nećete na dobar stadion, niste ni prije.